I ja sam Vasin. Imamo rat. Imam brata u Siriji i brata u Njemačkoj. Učio sam se profesoricama Japuzom. Onda, kad sam došao prvi 2 mjeseci, nisam otišao u škole. Onda, u treći mjesec, u četvrti mjesec prošle godine, došao sam u ove škole i učila mene profesorica Maja. I bio sam u Njemačkoj i učio sam njemački. Bio sam 1 godinu u Njemačkoj. Ana Wasim, أذهب إلى المدرسة الثانوية.